Kolega Ćurić, možete postaviti prvo pitanje. Hvala gospodine predsjedniče. Danas Gradsko vijeće Pule donosi odluku o trogodišnjem planu davanja koncesija. Naravno, očekivao sam da će se gradonačelnik predomisliti pa skinuti točku 16 dnevnog reda. To bi mu bilo pametno s obzirom na silne pristigle komentare i pitanja naših sugrađana tijekom javne rasprave. Izgleda, sad je to očigledno prekasno, samo je dobro da ste to ranije stavili kao točke 4a i 4b, ok. Očekujete li vi stvarno od ovog saziva da pod davanjem koncesija legalizira vaše već postojeće podobne koncesionare i nepravilnosti na terenu? Kolika je šteta po proračun grada Pule na godišnjoj razini od nenaplaćivanja stvarnih površina koje postojeći koncesionari već koriste? Plaćaju li koncesionari, aktualni vlasnici pulskih beach barova, najam tek u prosjeku za 20 metara kvadratnih, a što pouzdano znam da plaćaju, ili cijenu stvarno zauzetog prostora, a mislim pritom na beskonačne terase, prostore za pripremu hrane i slično, što nerijetko iznosi i do 10 puta više. Govorimo o 200 metara kvadratnih pa naviše, drugim riječima platiš 20, dobiš 200. Uživaju li ti koncesionari može nekakav povlašteni status kao osobe od posebnog povjerenja IDS-a? Kontroliraju li gradski komunalni redari ikada površine pulskih beach barova? Mjere li se kao što to čine u centru grada, da li mjere li stvarnu kvadraturu na kojima ti barovi na plažama rade? Ili ih zapravo po nečijem političkom nalogu i direktivi zaobilaze u širokom luku? Postoji li uopće pravilnik kako se raspisuju koncesije za beach barove u Puli i tko ih i kako dobija? Moje drugo pitanje tiče se pomoći u zbrinjavanju radnika Uljanika i njihovih obitelji. Uljanikovci mjesecima na minimalcu, koji im osigurava država, zovu me i pitaju ima li kakvih rezultata s financijskim izvidima DORH-a, koji je po pisanju Glasa Istre u Uljanik ušao 3. rujna prošle godine. Početkom 2018. Uljanik je bio u minusu 735 milijuna eura. Ovrhe prijete, režijski računi stižu, a onda jedna poslovna banka odblokira sredstva u iznosu od 5 milijuna kuna i to tako da gospodin Rosanda i njegovi suradnici u Uljaniku, koji su Uljanik doveli do ovog stanja, naplate sve svoje zaostale plaće. Ti šefovi, direktori kojima je, eto, baš sad neugodno i žao, kako kažu, sit gladnom ne vjeruje, gospodo. Inače, po nekim informacijama, baš je taj bivši predsjednik uprave Uljanika nedavno postao zaposlenikom te iste poslovne banke koja je sad odblokirala sredstva. Moje pitanje glasi, hoće li grad Pula konačno i u stvarnosti početi pomagati radnike Uljanika? Imamo li plan zbrinjavanja radnika koji su ostali bez posla, kao i radnike kooperanata, ili IDS samo brine o zbrinjavanju uprave i administracije, točno onako kako je brinuo nakon propasti Arene Trikotaž? Malo dovršite svoje... Evo, imam 3 rečenice. Izuzev onih famoznih 3000 kuna od kojih ste se velikodušno odrekli od domjenka, planirate li možda osloboditi djecu Uljanikovaca predškolske dobi plaćanja vrtića? Planirate li možda djecu Uljanikovaca školske dobi osloboditi plaćanja marendi? Planirate li sve Uljanikovce, nažalost, isteklo je vrijeme, osloboditi plaćanja nekih komunalnih naknada? Smeća, troškova gradskog prijevoza. Hvala.